Hehehehe, pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video što se tiče like, share, subscribe serijala ili skraćeno LSS serijala. Ovaj video radim zato što mnogi od vas nisu shvatili kakav je ovo serijal te kako sam ja sa njime započeo prije više od godinu dana. Ovaj serijal u kojem su se ljudi prijavljivali da bi došli na moj kanal putem jedne epizode. U epizodi bi imali svoj trailer od jedne minute te bi oni dolazili redoslijedom kako su se prijavili. Ako se netko prijavio u, na primjer, 10. mjesecu, netko u 11. prije će doći na red ovaj u 10. nego u 11. mjesecu. Išlo je redoslijedom. Ne, ja nisam birao tko dolazi, nego je išlo redoslijedom kako se tko prijavljao. Zato, pošto je bilo previše prijava ove, ajmo nazvati, sezone, odlučio sam resetirati sve prijave, svi mailovi koji su meni poslani su izbrisani, te sada imate priliku ponovo se prijaviti da biste došli na LSS serijal. Vrlo jednostavno, vrijede ista pravila kao i do sada. Ako ne znate koja su pravila kako se prijaviti za LSS, predlažem vam da pogledate video koji se nalazi sada na ekranu. U njemu sam sve objasnio kako se pravilno prijaviti za LSS serijal, no ukratko ću i sada ponoviti. Trebate imati 200 pretplatnika na YouTube-u, morate snimiti mali trailer o vašem kanalu koji ne smije trajati duže od jedne minute. U tom traileru ćete pričati o sebi, o svom kanalu, odakle dolazite, čime se bavite i na zanimljiv način prezentirati ljudima svoj kanal da bi oni došli na vaš kanal, pogledali vaše videe. To sve ne smije trajati duže od jedne minute i mora biti u velikoj kvaliteti, 1080p kvaliteti. I taj video morate uploadati na Mediafire, ispuniti prijavu koja se nalazi u opisu ovog videa i kada to sve ispunite, tu ćete prijavu poslati na moj mail koji se također nalazi u opisu videa i na vašim ekranima luka5253lss@gmail.com. Ovaj video nije tu za prijave, nego da se ispričam svima vama koji ste se prijavili, a niste došli na LSS serijal. Meni je jako žao jer sam u prošlih 4 mjeseca primio preko 200 prijava za LSS serijal, a samo 3 kanala tjedno dolaze. Tako da je nemoguće staviti sve kanale i pošto na mail dolazi puno mailova, nekad mi se mailovi zabrkaju, ja ih pobrkam i neke kanale jednostavno propustim. I time bi se htio, ovim putem bi se htio ispričati tim kanalima koje sam zaboravio. Jedan od njih je Stojale, koji je čak i snimio video o meni, govoreći da sam ja namjerno to napravio i da sam ja nekako utjecao na te sve prijave, te da namjerno njega nisam stavio. Meni je jako žao što ti misliš to i meni je jako žao ako itko to misli o meni, ali ja jednostavno ne biram kanale koji dolaze na LSS serijal. Oni dolaze redom kako se tko prijavi. Još jednom, ispričavam se svima vama koji ste se prijavili, a niste dospjeli na LSS serijal. Zato je sve resetirano, ponovo ćete se prijaviti i tko se prvi prijavi, taj će doći prije na red. Tako radi LSS serijal otkad je krenuo. Nadam se da mi ne zamjerate, jednostavno nekad se dogodi da zaboravim, propustim neki mail, neki slučajno obrišem i eto, nastanu problemi. Zato nadam se da od sada neće biti više problema. Kao što sam rekao, sve ide iz početka. Kako se tko prijavi, tako će doći prije na red. I molio bih da, eto, barem razumijete. Ako netko to ne razumije od vaših prijatelja, pokušajte mu objasniti da ne bi bilo kasnije da ponovno ja utječem na prijave. Ja nemam utjecaja na prijave, ja jednostavno stavljam kako se tko prijavi. No hvala vam što ste pogledali ovaj video i što ste me razumjeli, ako barem jeste. Još jednom, eto, velika i iskrena isprika od mene i nadam se da ćemo se i dalje družiti na LSS serijalu. Ponovno, morate se svi prijaviti iz početka, svi mailovi su obrisani, tako da ponovno morate poslati vašu prijavu. Hvala vam puno i uživajte u ostatku dana.